Dobar dan svima i dobrodošli u još jednu edukaciju. Moje ime je Dario Mišković i danas ćemo pričati, pošto se dosta radi kući preko videa, pričat ćemo o osnovnim napomenama koje mogu recimo generalizirati za pojedine pokrete, odnosno pojedino postavljanje tijela u položaj. To nisu napomene koje su sve i to nisu napomene koje mogu vrijediti za asanu po asanu, nego generalno joga napomene koje će vam olakšati jogu, koje će vam jogu učiniti sigurnijom i gdje ćete moći pravilno raditi kako bi imali što više benefita i što manje ozljeda. Pa da ne dužimo, krenimo. Prva stvar je kruženje glavom. Kruženje glavom može ići u smjerovima lijevo, desno, bočno, naprijed, natrag i kruženje. Sve dok je ono kontrolirano, bez da pada glava, da bacate glavu, da cimate glavu, nego kontrolirani krugovi, bez forsiranja, lijepo raditi. I jedina stvar koja je tu problem je bila ta da se glava ne smije dizati kosu gore po 45 gledano. Zato što postoji žilica jedna koja ide u jedan zavoj i samim time može doći do precvikavanja te žilice. Ja sam pričao sa našom jako poznatom otorinkom koja je kazala da to nije problem, da komotno može glava ići kosu 45, a i sjetite se kad ste bili mali, kad ste držali mamu za ruku ili tatu, onda ste gledali gore da ih pogledate i godinama ste hodali tako glavom gore i to je sigurno. Znači, mi imamo od kad smo počeli 90. godine skoro u svakom satu taj pokret glave, odnosno prolazimo kroz taj pokret i hvala Bogu nikom se nije ništa dogodilo. Tako da slobodno, komotno možete raditi sve pokrete glave, ali kontrolirano, oprezno i bez forsiranja. Idemo dalje, ramena. Dosta je debate oko toga da li se kada se ruke podižu gore kod protezanja bilo kakvog tipa, da li se radi o istezanju, protezanju nekom, da li se rame spušta dolje ili se diže gore zajedno sa rukom. Da li je to ovo protezanje gdje rame dolje ili je to ovo gdje je gore. Moje viđenje toga je da idemo gledati prirodno. Kada berete nešto od gore, visoko, nećete sigurno doći tu pa ga ubrati, nego ćete se pružiti koliko god možete da bi ga ubrali. Znači, prirodan pokret je taj da što više se protegnemo da bi ubrali nešto i samim time u ovoj jogi želimo što više prirodnih pokreta, tako da komotno kada podižete ruke visoko gore, cijelo rame ruku da bi lijepo protegnuli lopatice, leđa i sve ostalo. To je to. Idemo dalje, kralježnica. Kralježnica se može kretati naprijed, natrag, bočno i oko osi torzija. Jako puno napomena ima da idemo naprijed iz kukova, kralježnica ravno, nemojte se savijati kralježnicu, nemojte se grbiti. To nije dobro. Kralježnica je napravljena da se savija naprijed i natrag i bočno. I zato kada idete naprijed, slobodno prvo krenite iz kukova i onda lagano gurajte prsa naprijed i komotno možete savinuti kralježnicu. Jer nakon 120 stupnjeva anatomski više ne možemo ići naprijed, pa onda moramo kralježnicu saviti. Ono što je problem tu je da mi želimo, odnosno dosta ljudi želi čelom taknut koljeno, pa se desi ovo. Ne. Naprijed prsa na nadkoljenice i glava između stopala će nam dati da nam se leđa lijepo izduže i da što dužom kralježnicom idemo naprijed.
kretnja prema natrag, back bend, pas prema gore, kobra ili bilo šta drugo, molim vas, ako imate to, od početka do kraja asane stisnite guzu, jer guza čuva donja leđa. Ona podlači zdjelicu i izdužuje donji dio da ne bi bio jaki pritisak. Ima debate da li se ona stisne guza ili ne u back bendu. Anatomsko, fiziološki i to je tako, tu nema govora, mora se stisnuti da bi se čuvala donja leđa. Back bendovi, bilo kakvi duboki zakloni, to su pokreti kralježnice, odnosno trupa natrag, nisu dobri. Pokušavamo ići iz gornjeg dijela i onda malo dolje, ali ne jako, zato što jako stišemo diskove. Čuvajte sebe, niste bolji jogi ako možete ući dublje u položaj. Zapamtite to. I ono što ne bi trebali raditi je sljedeće. Kod torzija, kada idemo u torziju kralježnice, koju okrećemo oko njene osi, kralježnica mora biti ravna. Tada diskovi između kralježaka ne pate i onda se kralježci okreću da je disk dolje ravan bez ikakvog kontrapritiska. Ako mi odemo naprijed s tijelom, naprijed i u torziju, tada dolazi do velikog, jakog pritiska na disk i tada može doći do ozljede. Dok je god je ova kralježnica ravno i dok je god aktivan trup, mi okrećemo tijelo praktički dokle ide. Tako da čuvajte kralježnicu, kralježnica je stup tijela i ona mora biti jako, jako dobra da bi nam bilo bolje, naravno, jel? Tako da pazite samo torzije ravno, kod back benda, odnosno zaklona, odnosno pokreta kralježnice natrag, stisnite guzu i držite ju cijelo vrijeme aktivnom, a naprijed slobodno možete opustiti tijelo, malo napraviti grbicu, ići dolje, ali gurajte prsa naprijed i izdužujte leđa. Sljedeća stvar koju bi naveo je čučanje. Čučanje je meni jedna najbitnija vježba i u čučnju, kada idemo dolje, vrlo je važno da koljena idu van. Praktički da se podigne unutrašnji brid stopala, da idu van i kad idemo gore, da guramo van. Zašto? Zato što ako idemo dolje, a koljeno uđe unutra, to se zove vagusni i to jako, jako pati unutrašnji dio koljena i može puknuti. Tako da, ako ne možete čučnuti, ako idete tu i ako noge ulaze unutra, ostanite ovdje, gurajte rukama koljena i polako da je pravilno. Kad smo kod koljena, jedna od najpoznatijih asana u jogi, to je ratnik 1, je izuzetno opasna za koljena. Zašto? Zato što je položaj takav da je stopalo stražnje opružene noge ravno, ovo gurnemo naprijed i ako kukove, kao što asana nalaže, okrenemo naprijed i idemo dolje, sila djeluje točno u koljeno, točno dolje i pati unutrašnji dio ponovno koljena. Mi ju nemamo jer nije sigurna, pa ukoliko želite raditi, samo podignite petu, odite u visoki lounge, visoki iskorak i imate skoro isto djelovanje asane, ali sada potpuno sigurno. Osjećajte tijelo, ako osjetite neku bol oštru koja nije mišićna, odnosno bilo koju oštru bol, prestanite raditi, pitajte nekoga kako šta i ovaj modificirajte. Molim vas. Idemo dalje. Stav nogu kad se ide u sunožni pretklon, kad se podižu kukovi, kad se radi bilo šta gdje su noge prije uvijek bile spojene zajedno,
mi smo ih razmaknuli u širini kukova. Zašto? Zato što je to prirodno. Kada bi se vi uhvatili za neku granu i visili, noge vam ne bi padale tako da su dolje spojena stopala, nego bi padala koliko su vam široki kukovi. To je prirodan položaj nogu. I mi ne štetimo time što smo od ovoga napravili ovo ili od ovoga napravili ovo. Čak dodajemo tome da je bolje jer je prirodan položaj tijela. Pa tako da, ukoliko nije ravnotežni položaj, a sada ćemo reći zbog čega, ukoliko nije neka ravnotežna asana, noge su uvijek u širini kukova ili ako asana ne nalaže drugačije. To su neke osnovne postavke. Jel? Danas pričamo osnovno. Ravnotežni položaj. Stopala su skupa zato što moramo centar težišta pomicati na jednu nogu. I ako su ona široko, centar težišta je trenutno tu. Mi moramo napraviti put dosta veliki da bi pomakli centar težišta i ostali na nozi jedne. Jel' tako? Lakše je ako počnemo asanu tako da su noge zajedno, imamo puno manji put da pomaknemo malo centar težišta i podignemo nogu i onda radimo bilo šta drugo. Tako da, osim kod tih položaja, stopala su uvijek u širini kukova. Fino. Ok, idemo ostati malo još na ravnotežnim položajima koji su dosta nekima teški, pa ću sada dati još dva naputka kako će biti lakši. Osnovna površina za stajanje na nogama je korijen palca, korijen malog prsta i peta. I oni moraju biti duboko, duboko u prostirci i oni daju tu osnovnačnu površinu najvažniju. Dodatak, bonus, su prsti koji su dolje u podu. Mi bi trebali moći ravnotežno stajati, normalno, komotno, da dignemo nožne prste. Oni nam daju samo čvrstoću i još malo veću stabilnost kod stajanja u ravnotežnim položajima. Ok, tako da probajte gurnuti to dolje što više možete i biti ćete stabilni. I zadnje kod toga je ono što ja volim reći, odnosno volim pokazati ljudima. Zamislite da kuhate špagete. Kuhate špagete. I prije kuhanja oni su ravni, čvrsti i savršeno uspravni, savršeno ravni. Kad stojite, želite biti to. Cijelo tijelo je stisnuto, čvrsto, kompaktno i moći ćete duže stajati nego da ste kuhani špaget koji ne može više gore stajati, nego je mekan i pada i baca ga. I ne možete nikako to ispraviti. Tako da samo zamislite kada radite bilo šta, taj špaget sirovi čvrsti i probajte učvrstiti tijelo, cijelo tijelo aktivno i vidjet ćete koliko ćete moći lakše raditi ravnotežne položaje. Ok, fino. Dalje, osnovnačna površina za ruku. Kad radimo neke položaje gdje nam je osnovnačna površina dlan. Cijeli dlan, prsti široko, što više na prostici. Želimo dobiti što veću osnovnačnu površinu. Nespojeni dlan, stisnuti dlan, nikako šaka jer se može desiti lom ako propadnete. Široko prsti i stisnite ih. Tako moj prijatelj, jedan jako dobar jogi, voli reći bijeli prsti, bijeli prsti.
toliko stisnite prste dolje da vam izađe krv van, jel? Da čvrsto, čvrsto, čvrsto možete stajati, vidjet ćete, bit će vam lakše. E. I zadnje što bih rekao, što se odnosi samo na jednu asanu, a to je plug. Molim vas sve, jedina bitna stvar je da kod pluga, samo malo, op, kod pluga, u kojem god da ste položaju, svijeća, bilo gdje je jako velika težina na vrat, nemojte okretati glavu. Niti ću demonstrirati, niti ću pokazati, glava je ravno i nema okreta glave bilo gdje, jer može biti jako, jako opasno za vrat. Ukratko, prije nego što radite bilo koju asanu, prije nego što krenete raditi doma videe sami, što ste zapamtili sa satova, pustite ovaj video, lagano ga prođite i vidite ove osnovne napomene. Kasnije ćemo prolaziti po asani, šta je bitno, zašto, gdje. Ovo je generalizirano neke osnovne bitne stvari, što ako se držite, mogućnost ozljede je izuzetno mala, čuvate sebe i napredujete brže i bolje. Toliko od mene. Ukoliko imate pitanja, komentare, pišite dolje. Ako nemate, ja vam želim ugodan dan. Isto tako, nadam se da sam vam pomogao, da vam joga bude još sigurnija, bolja i zanimljivija. I sve teme koje želite da obradim, ako znam, hoću da vam pomognem, da vam bude što bolje. To je to bilo, želim vam ugodan dan, želim vam ugodan vikend koji ovaj sada dolazi i do idućeg puta. Ja sam Dario Mišković, Medical Yoga Centar, hvala vam lijepo, pozdrav!